Zlatibor zajedno sa skijalištem Srbija, želeći da upotpuni turističku ponudu Zlatibora, uveli smo novu uslugu da na početnoj stanici gondole turisti mogu da kupe kartu kako za gondolu, tako i za sadržaj koje nudi ski centar Tornik, vožnju 607 i sve ove sadržaje koje vidite ovdje u skijalištu. Također, gol gondola je, da kažem, najveća atraktivnost Zlatibora i Srbije trenutno. Za nešto manje od 5 mjeseci rada prevezli smo više od 100.000 ljudi, tako da ljudi žele da vide gondol, da posete Tornik, da vide Zlatibor iz nekog novog ugla i nadamo se da ćemo samo još dalje napređivati našu ponudu. Što se tiče samih radova na gondoli, toku je parterno uređenje kako na međustanici, tako i na samom vrhu Tornika, kako bi ugođaj naših turista i posetilaca učinili što prijemčinije i lepše.